Poštovani gledatelji, dobrodošli u središnje vijesti. Više testiranja i odmah veći broj novozaraženih koronavirusom, tako ih u posljednja 24 sata imamo 890, a u tom je vremenskom periodu 8 pacijenata preminulo. U ovim trenucima aktivnih slučajeva, za one koje se zna, imamo 5519, od toga su 574 pacijenta na bolničkom liječenju, a njih 32 na respiratoru. Lijekova još uvijek ima u zdravstvenim ustanovama čiji je osnivač grad Zagreb, no produljenje ovakve situacije moglo bi utjecati i na njih. U metropoli su zabilježena nova 293 slučaja koronavirusa, a u samoizolaciji se nalazi više od 7800 osoba. Trenutna situacija u brojkama izgleda ovako. U protekla 24 sata testirane su 1402 osobe, od kojih su 293 pozitivne na koronavirus. Broj aktivnih slučajeva je gotovo 1500, dok je u samoizolaciji više od 7800 osoba. 90 novo oboljelih za sada je negativne epidemiološke anamneze, 92 osobe su kontakt COVID pozitivnih već osoba, dvije osobe mogućnost zaraze su stekla tijekom obiteljskih svečanosti i okupljanja. Pet osoba je pristiglo s područja Bosne i Hercegovine, Njemačke, Rumunjske i Švedske. Kod tri osobe mogućnost kontakta sa COVID virusom tijekom hospitalizacije, a kod jedne osobe tijekom sportskih aktivnosti. Obrada za 100 osoba i dalje je još u tijeku. Aktualan je dug prema veledrogerijama koji iznosi oko 5 milijardi kuna. Kakvo je stanje u zdravstvenim ustanovama čiji je osnivač grad Zagreb? Kriza koja se u podmirivanju duga javlja će se sasvim sigurno prenijeti i na grad Zagreb ukoliko ne bude regulirano. Za sada mi funkcioniramo potpuno normalno, imamo sasvim sigurno imamo rezerve koje će osigurati neometano funkcioniranje nekoliko tjedana, međutim, sasvim sigurno ukoliko se sustav snabdjevanja ne osigura, problem će se pojaviti. A pojavio se i problem s dugačkim redovima za testiranje u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar. Kada je u pitanju testiranje u COVID ambulantama, mi ćemo sasvim sigurno ili kroz produženje rada ili otvaranjem novih punktova nastojati riješiti i pomoći rješenju ovog problema. U dogovorima je eventualno izmještanje još jednog lokaliteta, međutim, to ćemo znati ovim danima. U vijestima Z1 televizije pozdravljamo uglednog hrvatskog molekularnog biologa, znanstvenika i profesora, gospodina Gordana Lauca. Teme, korona epidemija, prikazani i realni broj zaraženih koronavirusom, kad će cjepivo i hoće li nam ono koristiti ili ćemo se morati cijepiti svake godine kao u slučaju gripe, hoće li virus izumrijeti kao što tvrde neki drugi naši znanstvenici ili ćemo se s njime još dugo mučiti. Mjere, jesu li blage ili ih treba pojačati? Puno je pitanja, pa najbolje da krenemo. Gospodine Lauce, dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Pandemija koronavirusa u Hrvatskoj, ljetos, proljetos smo nekako bili jaki, borili smo se protiv nje, nismo imali prevelike brojke, danas pak situacija potpuno drugačija. Što se događa? Znači, situacija na proljeće i danas je bila bitno drugačija. Znači, mi smo u proljeće vrlo rano uveli sustav testiranja, sustav praćenja kontakata i zahvaljujući tome odgodili pandemiju za barem jedno mjesec dana. Nakon toga, kad je ona počela eksponencijalno rasti kao što je počela rasti u drugim mjestima Europe, išao je jedan vrlo strogi lockdown, svi smo se razdvojili, praktično smo suzbili epidemiju na nulu. Znači, u nekakvim ranim fazama epidemije, kad imate mali broj zaraženih, način da razdvojite ljude, izolirate one koji su inficirani, vam omogućava da epidemiju zaustavite. Ono što se dogodilo u međuvremenu, virus se proširio planetom. Znači, virusa danas toliko ima na ovoj planeti, znači Svjetska zdravstvena procjenjuje da je 10% ljudi na planeti zaraženo, da vi više metodom traženja kontakata, njihove izolacije, ne možete virus potpuno suzbiti. No, to nije toliko strašno, zato što smo u međuvremenu saznali da ovaj virus, barem osim u onom uskom zimskom periodu, za koji još nismo sigurni, nije toliko smrtonosan koliko se prije mislilo. Znači, ono što svi danas znamo, svi znamo nekoga koji ima COVID, većina ima blage simptome do srednje simptome, vrlo malo ljudi završava
u bolnici i vrlo malo ljudi umire u odnosu na broj zaraženih. Tako da ja ne bih rekao da je situacija danas strašno loša. Imamo jedan virus koji uzrokuje bolest, određeni ljudi od toga umru, ali mislim da nam ne prijeti ono čega smo se bojali u proljeće, ne prijeti nam ono pomor, raspad sustava. Mnogi su najavljivali jesen i velike brojke koje se realno i događaju trenutno, no postavlja se pitanje jesu li te brojke realne, odnosno je li broj trenutno aktivnih slučajeva baš onakav kakav se svaki dan iznosi ili je brojka puno veća da nismo svjesni i ne znamo za te slučajeve. Znači, ono što se iznosi u medije, to je broj ljudi koji su testovima potvrđeni da su zaraženi. Nigdje i nikada na planeti taj broj nije bio identičan broju stvarno zaraženih. Različita serološka istraživanja u različitim dijelovima svijeta su procjenjivali da je stvarni broj od nekakvih 5 pa do možda čak i 50 puta veći nego što je broj koji je potvrđen. Kod nas ne znamo točno koliko. Ako gledamo nekakve zemlje prema broju koliko testiraju kad se virus širio, moja osobna procjena da je to sigurno više od 10. Sad da li je 20, da li je 30 puta više, to ne znam. Svjedoci smo trenutno vremena gdje mnoge druge države Europe su pooštrile svoje mjere u borbi protiv koronavirusa i Francuska i Njemačka i slične. Možemo li očekivati isto za Hrvatsku? Zagovarate li vi pooštravanje mjera ili kako zapravo komentirate trenutne mjere koje jesu na snazi? Znači, mi smo u proljeće imali princip da smo slijepo vjerovali našem stožeru i mjerama koje on propisivao i zaključili da to je to što je riješilo pandemiju. U međuvremenu se otvorilo puno pitanja i zapravo je činjenica da mi još uvijek ne znamo potpuno sigurno koje mjere su koliko učinkovite u određenim dijelovima svijeta. Jer maske ne funkcioniraju na isti način u Japanu i u Španjolskoj zato što se ljudi drugačije ponašaju. Tako da je jako teško, ono što se kaže, biti pametan i reći da, ovo je dobro ili ne, ovo je loše. Možemo samo pratiti nekakvu globalnu sliku, uspoređivati se sa drugim zemljama i vidjeti kako mi prema njima stojimo. Ono što danas vidimo u Europi, da one zemlje koje su bile najbolje u prvom krugu, najmanje ljudi su zarazile i koji su tijekom ljeta održavale taj broj jako niskim, su trenutno jako loše. Češka, Belgija, eksplodirali su brojevi. Za razliku od nekih drugih zemalja, kao što recimo Švedska, kao što recimo Srbija i velik dio Amerike, gdje vidimo da se broj zaraženih jako je bio velik tijekom ljeta, a sad se taj broj više ne povećava toliko kao u nekim drugim zemljama. Znači, očigledno je da nije potrebno da se svi mi zarazimo da bi pandemija stala. Dovoljno je zaraziti jedan manji udio populacije da bi pandemija usporila. Sad, šta je od tih strategija najbolja, ćemo znati tek kad nakon sljedeće zime, nakon ove zime, podvučemo crtu i vidimo ko je na kraju najbolje prošao. Meni se čini da Hrvatska do sada jako dobro stoji. Imali smo vrlo mali prvi val. Imali smo vjerojatno vrlo veliki val tijekom ljeta kojeg nismo vidjeli, ljudi nisu bili bolesni. I sad ćemo, nadam se, imati relativno mali val koji će biti puno veći od onog prvog, ali još uvijek brojevi koje imamo nisu toliko zabrinjavajući. Iako znamo da će rast, a pogotovo znamo da će rast broj hospitaliziranih i umrlih ljudi, budući da su ti ljudi već zaraženi. Sreća u ovoj cijeloj nesreći, ako možemo reći da su Hrvati zaista odgovorni bili tijekom cijele pandemije, po pitanju mjera pridržavali smo se i maske sad kad su propisane nosimo. Po vašem mišljenju, jesmo li odgovorni, pridržavamo li se tih mjera, možemo li bolje? I ono što mnogi komentiraju, zrak, odnosno je li suhi zrak problem u ovoj situaciji? Znači, ja mislim da Hrvati su doista jedan disciplinirani narod i kada nas usporedimo sa južnim narodima ili kada nas usporedimo sa anglosaksonskim tradicijama gdje se država ne poštuje, mislim da mi doista nekakve mjere koje su propisane se poštuju i mislim da je to dobro. Postoji puno faktora u toj cijeloj priči. Jedan je naravno priča o zraku. Znači, ono što smo u međuvremenu naučili, što je zapravo loša vijest, a to je da je ovaj virus ipak se širi aerosolno. Što znači da on može ostati lebditi u zraku i možete naknadno doći i možete ga udahnuti.
Ono što su istraživanja pokazala da to vrijeme koliko će virus provesti u zraku je jako povezano sa vlažnosti zraka. Znači, kada je zrak suh, znači ispod nekih 40%, on živi i nekoliko puta duže nego na vlažnosti od 60%. Tako da suh zrak nije dobar s te strane. S druge strane, ono što su naše mame i bake znale, suh zrak nije dobar, jer vam se osuši grlo, osuši vam se nos, nastaju pukotine i virusi mogu ući unutra. Mi smo to u zadnje vrijeme zaboravili. Više ne ovlažujemo prostore na način kako su nam mame i bake to radili. I to je nešto što ćemo u ovoj pandemiji vjerojatno svi ponovo početi raditi. Na neki način vratiti vlagu u zrak. Važna stvar samo koju ovdje isto treba napomenuti. Jako važno je prozračivati. Znači, ako virus stoji u zraku, iduća osoba ga može dočekati. Ako otvorite prozor i vrata, zrak izađe van, maknuli ste virus. S druge strane, kada hladni zrak uđe unutra, hladni zrak sadrži puno manje vode nego što sadrži topli zrak. I zato recimo zimi nastaju magle, zato što zrak ne može otopiti vodu, pa se voda kondenzira u kapljice koje ostanu lede. Ljeti nikad nema magle. Znači, taj hladni zrak ima jako malo vode otopljene i kad ga pustite u prostoriju, zrak u prostoriji će postati suh i onda će zrak zapravo uzimati vodu iz vaših pluća, iz vašeg nosa, iz vašeg grla. Zato kad spavamo u suhoj prostoriji, probudimo se da nam je grlo suho, da nas peče. To možemo riješiti tako da nakon što prozračimo, vratimo vodu u zrak. Najlakše je uzeti, ne znam, kuhalo za vodu, zakuhati pola litra vode i problem smo riješili. Očekujemo cjepivo, najavljuje se već neko duže vrijeme. Možemo li ga očekivati, kada i zapravo kako će biti s obzirom da dugo je, uvijek se govori da dugo vremena treba da bi se napravilo, sad je ipak samo godina dana prošla od početka pandemije. Znači, ono što najdulje treba kada se cjepivo razvije, a to je vidjeti da li ono doista sigurno i učinkovito. Nevjerojatni napori i država i farmaceutske industrije su učinjeni ovih zadnjih nešto više od pola godine. I mi imamo više od 10 cjepiva koje su u trećoj fazi ispitivanja. Znači, prošle su prvu, prošle su drugu, sad su u trećoj. Znači, cijepljeno je 10, 20, 30 tisuća ljudi i možemo i moći ćemo vrlo brzo sa pouzdano znati da li određeno cjepivo doista štiti i da li ono ima nekakvih nuspojava. Prema najavama koje govore ljudi koji su puno boljim kontaktima sa velikim tvrtkama nego što sam to ja, do kraja godine bismo vjerojatno mogli imati nekoliko registriranih cjepiva. Oxfordsko, nešto u Njemačkoj, možda Moderna. Znači, bit će cjepiva koje će biti na tržištu. Ali to što je cjepivo registrirano, ne znači da vi ili ja možemo do njega doći. Znači, treba napraviti stotine miliona doza, a i onda postoje kriteriji kojim redom se ide cjepiti. Znači, prvo se moraju zaštititi zdravstveni radnici, ali ako se oni razbole, nema vas ko liječiti. Tako da, ja vjerujem da će do kraja godine biti cjepivo, da će ono biti dobro. Mi ćemo negdje početkom godine vjerojatno moći zaštititi svoje zdravstvene radnike, ali ostatak populacije vjerojatno do proljeća neće moći računati na cjepivo. Čekamo cjepivo, ali čekamo i 2021. Nekako svi je najavljuju kao godinu koja će ovo raščistiti, kad će se sve smiriti, kad će život doći iz ovog novog normalnog u staro normalno. Jesu li te prognoze ispravne? Čekamo li zaista s pravom tu 2021. Znači, ja osobno sam u tom pogledu jako optimističan, ali ne iz dobrog razloga, zato što ono što smo vidjeli do sada da se virus strašno brzo širi, da on može unutar mjesec dana do 10% populacije zaraziti. I bojim se da ćemo kroz ovu zimu većina nas doći u kontakt sa virusom. Ono što moramo napraviti je pokušati to rasporediti u što duži period, da nemamo vršno opterećenje bolničkog sustava i pokušati dočekati taj period kad će nam doći cjepiva, jer ne zaboravite, postoji još jedan veliki problem. Nitko ne zna koliko dugo nas štiti to što smo jedanput preboljeli. Nekakva ideja je barem 3 mjeseca, neke ljude duže, neke ljude ne duže. Postoji 20 opisanih primjera gdje se ljudi 2 puta razbolili. U jednom slučaju je drugi puta čak i bilo teže nego prvi puta. No to su za sad još uvijek izuzeci. Znači, za sad možemo reći da vjerojatno većina ljudi će biti zaštićena barem nekakvih 3 do 6 mjeseci. Znači, sad ko preboli riješio je problem ove zime, a nadam se da će cjepiva biti dizajnirana na način da podižu dugotrajni imunitet, tako da ćemo
cjepivom biti barem zaštićeni nekoliko godina. Hvala vam na dolasku, hvala na gostovanju i razgovoru. Naravno, puno informacija, nadamo se ponovno nekom drugom priliku. Hvala na pozivu. Predstavljene su nove vladine mjere potpore za očuvanje radnih mjesta u djelatnostima koje su pogođene koronavirusom. Mjere vrijede od 1. listopada do kraja godine, a njihov trošak je između 300 i 350 milijuna kuna. Ključni cilj vladinih mjera je očuvati radna mjesta kod poslodavaca koji zbog koronavirusa rade u smanjenom opsegu posla. Novi paket mjera, istaknuo je predsjednik vlade, napravljen je na temelju konzultacija sa sindikatima i poslodavcima. Kao što znate, ona se do sada odnosila na skraćenje radnog vremena od 50%. Sada idemo na 70%. Smanjuje se potrebna dokumentacija koju različiti subjekti moraju podnijeti kako bi se ta mjera pojednostavila u svojoj provedbi, a maksimalna mjesečna potpora po radniku raste sa dosadašnjih 2000 kuna na 2800 kuna. Podsjetit ću, tu mjeru trenutno je koristilo 606 poslodavaca za više od 30.000 radnika. Plenković je dodatno pojasnio ovu mjeru. U tjednu koji traje 5 dana, po ovoj mjeri, neko može raditi dan i po, a ostala 3,5 dana nadomjestit će država u iznosu od ovih 2800 kuna plus oslobodit će plaćanja doprinosa na taj iznos. Druga mjera odnosi se na stupnjevanje potpora sukladno padu prometa. Na primjer, potpora od 2000 kuna po radniku za pad prometa od najmanje 40%. Dakle, ako nekom padne promet za 40%, on dobija 2000 kuna po radniku. Stupnjevanje ide od 45 do 50% 2500, 50 do 55 3000, 55 do 60 3500, a 4000 kuna po radniku ide za pad prometa od 60% i više. Dakle, ova mjera od 4000 kuna u iznosu kakva je danas bi se nastavila gdje je konstatiran pad prometa od 60% i više. Resorni ministar naglasio je kako se radnici za koje se mjere koriste ne bi smjeli otpuštati. Generalan stav vlade za one djelatnike za koje se mjera koristi ne mogu se otpuštati. Dakle, ova mjera, kao što je ime govori, ima smisao za očuvanje radnih mjesta, ima smisao očuvanja zaposlenosti i kao takva mora biti konzumirana i od strane poslodavaca. Mjere vrijede od 1. listopada do kraja godine, a prema izračunu vlade njihov trošak bit će između 300 i 350 milijuna kuna. Sastankom gradonačelnika i predstavnika ugostitelja nastavljena je borba između ugostiteljstva i pandemije, odnosno mjera kojim je nametnuo stožer civilne zaštite. One su naime ugostitelje bacile u velike gubitke, pa posljednjih dana vrlo glasno izražavaju svoje negodovanje, koje je ipak urodilo plodom. Na spomenutom sastanku grad je prihvatio sve prijedloge za pomoć ugostiteljima. Mjesecima već traje borba ugostitelja i pandemije. Posebno posljednjih dana, kada brojke novooboljelih dosežu najveće pluseve, ugostitelji pišu najveće minuse. Crni trend njihovoga poslovanja izgleda prekinuće upravo gradonačelnik Bandić, kojim je prvo objavom na društvenim mrežama dao podršku, a sad isto potvrdio i na sastanku. Gradonačelnik nam je tražio da se produži na skupštini mjere po pitanju ugostitelja i obrtnika u vidu neplaćanja najmova, u vidu smanjenja komunalne naknade 30% i oslobađanja plaćanja javnih površina. Dok smo mi došli još sa jako puno prijedloga i dobili smo ih sve. Oslobođeni plaćanja zakupnine, umanjeno im je plaćanje komunalne naknade, oslobođeni su plaćanja javne površine, te su oslobođeni plaćanja poreza na potrošnju. Ova odluka predviđena je do 31.12. ove godine, s mogućnošću daljnjeg produženja i vjerojatno će biti potrebno produženje, svi bi bili najsretniji da ono ne bude potrebno, no prema epidemiološkim izvještajima i službama potrajat će ovaj drugi val nešto duže. Možda je i najbitnije da traje do konca tekuće godine, jer uskoro će nam na vrata pokucati najljepši advent u Europi, onaj zagrebački. Doduše, zbog pandemije i on će biti novo normalni, ali ipak će ga biti, što je ugostiteljima i najbitnije.
Naš je prijedlog bio da eliminiramo apsolutno svakog koji je bio do sada, a nije ugostitelj, na način da se mi preuzmemo organizaciju u suradnji sa velesajmom tog adventa i da napravimo na način da Obrtnička komora, to jest Udruženje ugostitelja Grad Zagreba pri Obrtničkoj komori i Nezavisna udruga ugostitelja budu u tom dijelu organizatori adventa i da samo isključivo po određenom koeficijentu ugostitelji mogu doći do tih kućica. Na način po broju zaposlenih, po prometu koji inače rade i na pol samoj lokaciji, što znači da ne možete vi doći nekom ispred njegovog ugostiteljskog objekta. Na taj način bi došlo do pravedne raspodjele, ne bi više bilo ovih političara koji sad sjede u Saboru koji imaju svoje kućice. Hoće li biti turista ili ne, koliko će biti advent posjećen, ne zna se. No kakav god da bio i tko god da ga organizira, potreban je svim građanima da malo osvijetli ovaj uistinu monotoni grad. Oko 5 milijardi kuna iznosi dug bolnice i ljekarni prema veledrogerijama. Zbog duga koji se vuče godinama, moguća je obustava isporuke lijekova u oko 70% bolnica koje svoja dugovanja nisu podmirile dulje od godinu dana. Dodatno to otežava i ovako tešku situaciju oko koronavirusa zbog kojeg se bolnički kapaciteti brzo pune. Nakon jučerašnje neuspješnog sastanka, ministar financija Zdravko Marić najavio je kako će se u rebalansu proračuna osigurati određeni iznos sredstava. Bojili se naši sugrađani nestašice lijekova, saznajte u nastavku. Dug prema veledrogerijama iznosi oko 5 milijardi kuna. Najavljena je obustava isporuke lijekova prema 75% bolnica. Kako vi komentirate ovu situaciju? A čujte, to su kašnjeli gresi prijašnjih vlada. Nikad nisu, dobro, nešto se izgleda i troši malo više lijekova nego što bi bilo potrebno, ali prevelik je taj dug 4 milijarde. Navodno je sad, jučer bilo dogovoreno da će cirka samo 200 milijuna biti, a 2 milijarde bi trebalo da drogerije nastaje sa svojim radom. Ne znam kako će to ispast. Bojim se da nema tih novaca da se podmiri taj dug. Bojite li se nestašice lijekova? Bojim, da. A čujte. Lijekovi trebaju, trebalo bi ih platiti, a ni vladi nije lako. Otkud novci? Mislim, s obzirom na situaciju, jako teško. Bojite li se nestašice lijekova? Pa ne bojim se. Ja mislim da će oni to nekako riješiti, ali da je lako, nije lako. Sad ne znam, vidjet ćemo. Daj Bože da se riješi bez problema. Pa naravno da se bojim. Nije mi sve jedno. Lijekovi su nam sada kad nego sad su nam najpotrebniji. Stvarno teško. Ali ja vjerujem da će oni to nešto riješiti. Nešto pozitivno. Hvala. Nadamo se, da. Pa to se nije smjelo dogoditi. Evo, to je kratki komentar. Bojite li se nestašica lijekova? Bojim se nestašica lijekova, pogotovo u ovom sad vremenu. Kad ni ne znamo šta nas čeka. Možemo se razboliti od tog COVID-a, neko jače, neko slabije. Ne znamo šta će se dogoditi. Mislite li da će vlada pronaći rješenje za ovu dosta nezgodnu situaciju? Ja se nadam. Ja se duboko nadam da hoće. Bilo je i prije već takvih situacija pa su se riješile, valjda će i sada. Mislim da je to malo napuhana stvar i da će država to riješiti na obostrano zadovoljstvo i bolnica i veledrogerija. Zašto mislite da je napuhana stvar? Pa zato jer još se nije, ja mislim, dogodilo, bilo je poteškoća sa lijekovima u bolnicama, ali uvijek našao se neki način i to se kompenziralo i bolnice su imale lijekove. A osobito bi bilo vrlo štetno da bolnice sad nemaju lijekove u ovoj situaciji koju jesmo. U nastavku vijesti pogledajte naše ostale priloge. Pandemija koronavirusa nastavlja se širiti Zagrebačkom županijom. Posljednja testiranja, čiji su rezultati objavljeni danas, ukazuju na velik porast broja oboljelih u ovoj županiji. Prema posljednjim podacima zabilježen je čak 51 novi slučaj zaraze ovim virusom. Od 51 novo oboljele osobe, 17 su kontakti prethodno oboljelih, jedan slučaj je povezan s bolničkom ustanovom, 3 slučaja su importirane iz Italije, Francuske i Slovenije, za 15 slučajeva je nejasna epidemiološka anamneza, dok se podaci za još 15 osoba obrađuju.
Samoizolacija je propisana za još 170 osoba. Od početka pandemije u ovoj je županiji zabilježeno do sad 1535 osoba kojima je potvrđena bolest uzrokovana novim virusom. Izlječeno je 675 osoba, 21 osoba je preminula. Trenutno je aktivno 839 slučajeva. Osnovna škola Eugena Kumičića upućuje dopis svim roditeljima čija djeca pohađaju razrednu nastavu u školi. Naime, zbog trenutne situacije vezane uz pandemiju koronavirusa i zbog velikog broja novih slučajeva zaraze, nastava za učenike od 1. do 4. razreda osnovne škole Eugena Kumičića od 21. do 30. listopada održavat će se prema modelu C, odnosno online. Mjesto koje se godinama i desetljećima smatralo svojevrsnim centrom kulture, druženja, zabave i dobrog provoda, danas je zatvorilo svoja vrata. Ali tek nakon što je iz njega izneseno sve što se moglo rukama iznijeti. Kultna jabuka je, nažalost, mnogih generacija dočekala svoj kraj. I to baš danas na Svjetski dan jabuka. Nekada je s Jabukovca odzvanjala dobra glazba, a jutros ju je zamijenila buka kamiona koji su jabuku kakvu generacije poznaju i vole odvezli u prošlost. Pa ja sam ovdje možda od kad ste se vi rodili, ne znam, teško je. Sudski postupci su 5 i nešto godina, došlo je do kraja. Jučer smo dobili popodne odbijenicu od suda i tu sad priča završava na ovaj način. Mi ćemo izaći iz kluba, pa sad dalje ćemo vidjeti kaj će biti. Što će biti ne znaju, a ne znaju ni što se točno dogodilo prije 5 godina kad su samo dobili obavijest da prostor moraju napustiti. Ima prije 5,5 godina grad pošalje dopis da izađemo van bez razloga. Nema tu greške, to je jednostavno tako. Ok, nije naš prostor, idemo van i sve ok. Borili smo se koliko smo mogli, sve legalne načine. Prošlost će ostati u prošlosti i dalje neshvaćena. S druge strane, najnoviji prizor pojasnio je ono od čega mnogi bježe i što mnogi ne žele prihvatiti. Jabuke, kako znamo, više nema. Želim samo radi točnosti i ispravnosti reći dakle da je glazbeni klub Jabuka bio udruga koja je otišla u likvidaciju. Nakon toga se otvorio stečajni postupak i nakon toga stečajna masa čiji sam ja dakle stečajni upravitelj. I u ovom ovršnom postupku koji se vodi, čiji sam dakle ja predstavnik ovršenika, nažalost nismo imali nikakvih poteškoća niti problema oko primopredaje. U ovom poslovnom prostoru čiji je Jabuka, dakle glazbeno-scenski klub, opet ponavljam, stečajne mase, imala ugovor o zakupu koji je raskinut, nije bilo nikakve pronađene imovine udruge glazbeno-scenski klub. Priča uspjeha duga 52 godine, priča mnogih odrastanja, priča mnogih generacija, ispričala je svoje, čini se, posljednje poglavlje. Hvala svima, bilo je stvarno dosta i jabučara i zainteresirane javnosti šire. Ja bih svima zahvalio. Na neki način mi je žao da nismo uspjeli, ali kaj tu je. 100 invalidskih kolica s porukama bilo je postavljeno na Središnjem trgu. Godišnji je to prosjek osoba u Hrvatskoj koje su zbog posljedica prometnih nesreća postali nepokretni te primorani na život u invalidskim kolicima. Ovom akcijom prvi put se obilježio Nacionalni dan sigurnosti cestovnog prometa. Prelazimo na vremensku prognozu. Do kraja dana suho i većinom bez oblaka. Vjetar slab ponegdje do umjeren jugozapadni. Najviša temperatura zraka do 18 Celzijevih stupnjeva. Navečer osobito tijekom noći hladnije. Prognoza i nadalje relativno povoljna. Pogledajmo još i kako će nam vrijeme biti sutra.
U Zagrebu se nastavlja suho i djelomično sunčano vrijeme. Vjetar umjeren, poslije podne mjestimice i jak jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 3 do 8 uz mogućnost za maglu, a najviša dnevna oko 20 celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će tijekom cijeloga dana biti relativno povoljna. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta, a odmah nakon njih emisiju Zoom Zagreb. S vama će biti naša kolegica Marina Pavić, kojoj u goste dolazi demograf Stjepan Šterc. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Budite odgovorni, nosite maske na svim mjestima na kojima su one obavezne, te čuvajte zdravlje. Ugodan ostatak dana. Hvala na pozornosti i doviđenja.